Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Bujicu od večeras prenosi čak 10 televizija u Republici Hrvatskoj i susjednoj Bosni i Hercegovini. Posebno večeras pozdravljamo i naše gledatelje u cijeloj Dalmaciji, koji nas od večeras mogu pratiti preko televizije Jadran. Bujicu prenosi još i Osječka televizija u istočnoj Hrvatskoj, Slavonsko-brodska televizija, to je Zapadna Slavonija, Z1 Zagreb, Srce TV, Sjeverozapadna Hrvatska, RI TV, gledatelji u Istri, Rijeci, Primorju i Gorskom Kotaru. Preko Vox TV-a mogu nas gledati naši gledatelji u Zadru, Šibeniku, Gospiću i Lici. Gledaju nas i gledatelji u Splitu preko kanala 5. Naravno, poseban pozdrav ovim putem upućujem našim Hrvatima u Bosni i Hercegovini, koji nas gledaju u Hercegovini preko Hrvatske televizije Oskar C u Mostaru i TV Kisa u Kiseljaku. Tamo nas gledaju ljudi u Sarajevu. S osobitim zadovoljstvom večeras u studiju 4 Osječke televizije pozdravljam u istinu ekskluzivnog gosta. Mnoge televizije jučer i danas trudile su se u goste pozvati i dobiti gospodina Tomislava Karamarka, no eto, predsjednik HDZ-a i šef hrvatske oporbe došao je u Bujicu. Gospodine Karamarko, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepo. Na početku ćemo pogledati prilog kolege Ivana Kraljevića. On je razgovarao sa Milanom Ivkošićem i Slavenom Leticom o jučerašnjoj presudi Ivi Sanaderu, HDZ-u i ostalima. U ime Republike Hrvatske presuda. Prvo optuženi Ivo Sanader, drugo optuženi Mladen Barišić, treća optuženi Ratko Maček, četvrto optužena Branka Pavošević, peto optužena Nevenka Jurak, šesto optužena Hrvatska demokratska zajednica, sedmo optuženo trgovačko društvo Fimi Media d.o.o. krivi su... Dan nakon što je sutkinja Zagrebačkog županijskog suda Ivana Čalić nepravomoćnom presudom proglasila krivima Ivu Sanadera, ali i HDZ te ostale aktere upletane u aferu Fimi Media, na trgu žrtava fašizma zavladao neobičajni mir. HDZ-ovci drže kako će iz cijelog slučaja izaći još jači, a na kolektivnu odgovornost više od 200.000 poštenih članova stranke naprosto ne mogu pristati. Želim poručiti hrvatskoj javnosti i našim članovima da smo potpuno uvjereni da nismo odgovorni i da ćemo se na ovu presudu žaliti. Nikad, ali nikad, i to stalno ponavljam, nećemo prihvatiti kolektivnu odgovornost. Oni koji su počinili kaznena djela, pojedinci trebaju za ta djela i odgovarati. Prema tome, kolektivna odgovornost, stranačka odgovornost u ovom slučaju ne može postati. S predsjednikom najjače oporbene stranke slaže se i politički analitičar Slaven Letica. Ta stranka kao državotvorna stranka, stranka koja je obranila Hrvatsku, ima puno razloga da bude ponosna na veliki dio svoje prošlosti. I jučerašnji skup u Požegi, gdje je predsjednik Karamarko gostovao pred više stotina simpatizera i članova stranke, pokazao je kako bi presuda samo još više mogla mobilizirati HDZ i probuditi uspavanog medvjeda. Svjesni smo da će se ova nepravomoćna presuda zlouporabljivati u političke svrhe, jer tako je vrijeme, ali pozivam naše članstvo na hrabrost, pozivam naše članstvo na jedinstvo, pozivam naše članstvo na onu snagu koju imamo. Za Leticu je kažnjavanje HDZ-a kao političke stranke opasni presedan. Budućnost Hrvatske mora imati jednu snažnu stranku desnog centra, jednu snažnu stranku lijevog centra i u tom smislu izjave, ne znam, Željka Jovanovića o zločinačkoj organizaciji pokazuju ono što ja dugo govorim, da čovjek pati od neke vrste laganog PTSD-a. Slično razmišlja i vodeći politički komentator Večernjeg lista. Ja mislim da nije trebalo biti ni optužnice protiv HDZ-a, pa je to i moj komentar presude. Nisam daleko od pomisli da je ovo sve skupa nečija režija, jer ljevica u Hrvatskoj vlast može osvajati u normalnim okolnostima samo svakih 25 godina. Po mišljenju Ivkošića, ali i Letice, Sanader je sam kriv za situaciju koja ga je snašla. Izbor Jadranke Kosor za nasljednicu bio je velika pogreška, koja ga je na kraju došla glave. Ona nije nikakva nasljednica. Ona je nametnuta predsjednica i HDZ-a i vlade i to ju je nametnuo čovjek koji je
za kriminal do sad osuđen 19 godina. On ju je nametnuo. Kad je izabrana, ja sam javno govorio da ona nema potencijal da bude predsjednica vlade, međutim u to doba je prevladalo drugačije mišljenje. Poruke koje je odaslala sutkinja Čalić trebamo svi i slušati i dobro čuti i o njima razmisliti. Po svemu, baš po svemu, Jadranka Kosor je trebala sjediti u sudnici kao optuženica uz Ivu Sanadera. Postoji narodna izreka pomozi sirotom na vlastitu sramotu. To je bilo njegov izbor. Mislim da se pogotovo svi političari, osobito političari, moraju postavljati prema sudskim odlukama kao odluke koje treba poštivati. Jučerašnju izjavu bivše predsjednice HDZ-a i njezino likovanje nad sudbinom koja je zadesila Tuđmanovu stranku, vodeći analitičari smatraju licemjernom i u najmanju ruku nekorektnom. Teško prikriva to da njoj nije mrsko da se tako rasplaja situacija. Niko nije tako kao ona, 7-8 godina, da tako kažem, uzgajao kult Ive Sanadera. Niko mu se kao ona nije uvlačio u jednu stvar. Goru izjavu od Jadranke Kosor nije dao čak niti aktualni premijer. Iako je većina medija ustvrdila drugčije, Milanović je itekako likovao, a na trg žrtava fašizma poslao je mladež SDP-a. To su ovako jedne diletanske, omladinske akcije. Iza tih blagih riječi se krije likovanje. Koliko sam ja vidio, on nije likovao izravno, ali likuje u sebi. Čak sam vidio da i glavni tajnik stranke Dragovan također likovao. To su sve za budućnost demokracije nerazumni, nedržavnički komentari. Presudu HDZ-u Zoran Milanović spremno je komentirao u dalekoj Australiji, u kojoj će boraviti gotovo 2 tjedna. Nikome nije jasno kakve sve benefite građanima Hrvatske donosi premijerov turistički izlet. Što bi drugo moglo biti razlog njegova putovanja u Australiji nego izrazito pojačan interes za život Klokana? Za Milanovića i njegovu svitu vrata svih hrvatskih klubova u Australiji su zatvorena, a Sydney i Melbourne dočekali su ga demonstracijama. Svijeta mi što je Milanović uopće došao ovdje, nije ga niko pozvao da dođe i što on ima ovdje dolaziti. Niti ga mi hoćemo ovdje, niti ga treba doći. Bolje da je dao novac sirotinji u Hrvatskoj, nego došao ovdje troši bez veze. Ali on nije Hrvat, za mene je on anti-Hrvat. Jer Hrvat voli svoju zemlju i svoj narod. Neviđenu blamažu Milanović je doživio već na sidnijskom sveučilištu Macquarie, gdje je morao otkazati predavanje zbog bojkota hrvatskih studenata, pa se upravo odlučila tek za domjenak u čast hrvatskog premijera. Neželjenu gosta iz Hrvatske odbila je primiti čak i gradonačelnica Sidnija Clover Moore, pa se Milanović morao zadovoljiti tek susretom s načelnikom sidnijskog pregrađa Hurstville, Jackom Jacobom. Meni bi bilo drago da se je sastao sa kraljem Maora, zato što je kralj Maora odbio primiti princa Williama i njegovu ženu Kate Middleton i bilo bi zgodno ga da je Milanović s njim popio kavu. Evo ovog duhovitog završetka ćemo se dotaknuti kasnije, gospodine Karamarko. Idemo ipak na ove ozbiljnije stvari. Jučer je izrečena presuda u slučaju Fimi Media. Režimski mediji su odmah najavili propast HDZ-a. Kakvi su vaši dojmovi? Evo, prespavali ste dan kasnije, bili ste u Požegi, čuli se sa članstvom. Hoćete li propasti uistinu? Pa naravno da nećemo. To su možda neće želje koje se nikad neće ispuniti. Ova presuda je došla, pa rekao bih čak u vrijeme, dakle, predizborne kampanje koja će uskoro početi, a zapravo već traje mjesecima za EU parlamentarne izbore. I neko valjda misli da će nas time onesposobiti za ovu kampanju i za ove izbore. Naravno, ja sam odmah rekao da ne prihvaćamo kolektivnu odgovornost, jer to je apsurdno. Ovo je presedan ovaj slučaj i kako vjerujem, dakle, u hrvatsko pravosuđe, još uvijek vjerujem da će Vrhovni sud donijeti neku drugu odluku. Naravno, šta da vam kažem, ja od jučer dobivam na desetke SMS-a na svoj osobni mobitel, dobivamo i u stranku mailove podrške. Dakle, ljudi su revoltirani. Dakle, proglasiti krivom, odnosno odgovornom jednu stranku kao kolektivitet. Jer ja se pitam šta je stranka? Stranka, HDZ, pa to je 200.000 ljudi.
Danas slušam gospodina Stazića koja kaže da, ali Karamarko ne prizna odluke suda jer je sud proglasio odgovornom, kaže HDZ. HDZ su ljudi. Prema tome pojedinci koji su načinili kaznena djela moraju i oni su odgovarali. Ali pojedinci koji nisu činili kaznena djela, a njih je velika većina, to su ljudi koji vole svoju domovinu, koji vole HDZ. HDZ stvorio Hrvatsku državu. Ne može ih niko proglašavati članovima nekakve kriminalne organizacije. Tu se sad nameće cijeli niz pitanja. Razgovarao sam sa više analitičara danas. Jedan, onako malo desni mogu reći, je odmah primijetio, pa HDZ je propustio na početku 90-ih možda procesuirati SDP kao nasljednik Saveza komunista Hrvatske zbog izvjesnih zločina, uključujući i one zločine UDBA-e, uključujući i zločin kod krađe imovine i sličnih nekih drugih stvari, pa su vam sada oni eto vratili i likuju. Možete komentirati to? Pa gledajte jednu stvar, definitivno ovaj slučaj koji je presedan, ali ipak otvara Pandorinu kutiju upravo u ovom smjeru o kojem vi govorite. Dakle, pitanje je, današnji SDP se nikad nije distancirao od SKH. Nikada. Najbolji dokaz za to je da se nisu dakle distancirali od njihovih idola, od njihovih vrijednosti, od Josipa Broza. Nikad nisu jasno sudili komunističke zločine. Nikad nisu dali da se procesiraju komunistički zločini. Prema tome, da li to znači, a najvažniji dokaz da su sljednici SKH je to da su preuzeli njihovu imovinu nad kojom nitko nema kontrolu danas. Dakle, kad kažemo otvaramo Pandorinu kutiju, da li će današnji SDP jednog dana sjest na optuženičku klupu za sve ono što je radio SKH? A to je pozamašna, rekao bih, lista kaznenih djela, evo da tako blago se izrazi. Isto tako, kad govore eto i Stazić i neki drugi o vašem tobožnjem nepoštivanju pravosudnih odluka, možemo li povući paralelu sa slučajem Perković, sa držanjem Zorana Milanovića i u tom slučaju i u još nekoliko slučajeva kada je otvoreno, dakle, dovodio u pitanje autoritet Ustavnog suda s jedne strane, dok eto vidimo da Vrhovni sud ipak drukčije reagira, što nam govori i zadnja odluka u slučaju dakle žalbe obitelji Đureković za Zdravka Mustača i njegovo izručenje. Pa da, gledajte, to je ono što mi budi nadu da doista da će Vrhovni sud promijeniti svoju odluku. Naprosto tu vidite i dvostruke kriterije. Kad su u pitanju obrane nekih, rekao bih, blago rečeno, nepodopština, iza tih nepodopština bivše vlasti jugoslavenske tajne policije, kriju se grozne stvari, kriju se zločini u odnosu na te nesretne Hrvate, kako da kažem, tu hrvatsku sirotinju koja je odlazila inozemstvo trbuhom za kruhom, pa su išli za njima ubijali ih. Zašto? Jesu išli valjda nedjeljom na misu, jesu se okupljali, jesu zapijali koju hrvatsku pjesmu, jesu možda čitali nekakve novine koje nisu trebali čitati, novine koje ne slave valjda njihovog Josipa Broza i tako dalje i tako dalje. Dakle, ići sa jednim Lex Perkovićem pokušati, ja ograđujem se, ja nikom ne prejudiciram krivicu, da se razumimo, ali ići, rekao bih, prevariti jednu Europsku komisiju, prevariti jednu Njemačku, njemačko pravosuđe, njemačku državu koja nam je bila veliki saveznik, koja nas je priznala među prvima, koja nam je pomogla oko uključivanja u Europsku uniju, ići uvarati, zašto? Da bi se zaštitio jedan korpus, rekao bih, nečasnih radnji i kaznenih djela. A u isto vrijeme ja ne poštujem odluke suda, samo zato što sam rekao neću dopustiti. Ja sam predsjednik Hrvatske demokratske zajednice. Ja sam predsjednik stranke koja je stvorila Hrvatsku državu, vođena doktorom Tuđmanom. Ja sam predsjednik stranke koja je dala prve branitelje u konačnici. Ja sam predsjednik stranke koja štuje 15.000 života koji su pali za Hrvatsku. Neću dopustiti da te sve časne, poštene ljude netko vrijeđa na način da im govori da su članovi nekakve kriminalne organizacije. Eto, ja sam jedan od onih koji je u vrijeme vladavine Ive Sanadera i njegovog HDZ-a bio žestoki kritičar te vlasti. Međutim, ljudi koji su tada pisali panegirike Sanaderu, koji su ga kovali u zvijezde,
poput Davora Butkovića, nekih drugih u EPH, nekih u Novom listu, sada su upravo HDZ nazvali, dakle, zločinačkom organizacijom. S treće pak strane, eto, mogu reći da su neki od njih čak i izmišljali intervjue sa Sanaderom, koliko je to dodvorništvo išlo daleko. I sad sam zapravo zaključio da bi bilo profesionalno. Mnogi su me pitali kako ćeš se postaviti danas u emisiji. Naprosto profesionalno. Zar nije profesionalno dati prostora i HDZ-u, posebno u trenutku kada postoji ovako jedan javni linč koji traje već tjednima, kulminirao je samo presudom. Sjećam se, krenulo je s onim napadom u Labirintu na vas osobno. Kako doživljavate tu konverziju Davora Butkovića i drugih? Hvalili su Sanadera, jeli i pili s njime, izdašno su se financirali, pa možda i preko nekih drugih strana, možda ne samo od Fimi medije, a sada, eto, govore o HDZ-u kao zločinačkoj organizaciji. Pa dobro, to je i teško i lako zapravo komentirati. Radi se o moralnom statusu tih ljudi, dakle, koji na taj način postupaju. Da, ja se sjećam tih članaka kad se i gospodina Sanader odizalo u nebesa. Govorilo se o njemu kao čovjeku koji će dugoročno, dakle, biti na čelnoj poziciji u Hrvatskoj, koji je europejac, koji je Hrvatsku prosvjetlio. I tako dalje, i tako dalje. Sjećam se tih članaka o zajedničkim ručcima, večerama, šta se jelo, kako se jelo, nevjerojatne stvari što je opet kulminiralo ovakvim nekakvim izmišljenim intervjujem i tako dalje. Ali gledajte kako to kažem, ponavljam, taj moralni status, ta razina jednog moralnog digniteta je tu upitna, jer ti ljudi očito odrađuju i oni su očito u svaki režim, da tako kažem. Jel? U konačnici, pa Sanader im je na neki način uvjetno rečeno i pomogao da se domognu, rekao bih, i da kupio i uđu u vlasništvo jednih vrlo utjecajnih novina, govorim Slobodnoj Dalmaciji. Jel? Prema tome, evo, sad treba tog istog Sanadera sotonizirati, ajmo reći ono uličarskim rječnikom, cipelari ga se već dosta dugo vremena. Što zapravo nije dobro. Čovjek ima sudski postupak i pustite ga na miru, sad je osuđen, a pogotovo vi koji ste nekad bili uz njega, koji ste sklanjali pogled, koji ste gledali u pod, kad bi vas on pogledao ili nešto rekao, pogotovo vi, i takvi ga nemaju pravo gaziti. Zanimljivo, ja ću se još malo zadržati na Butkoviću, to najskuplje pero Pavićeva EPH, zapravo se, on nevjerovatno koliko je sretan bio jučer, to se može vidjeti iz teksta, iz ljudi koji su zapravo u njegovom okruženju pa su mi to i prenijeli. Zanimljivo je da to, dakle, piše čovjek koji je, provjerili smo, dužan gotovo 2 milijuna kuna poreza, a piše za kompaniju kojoj je predstečajnom nagodbom oprošteno gotovo 2 milijarde. Znači, opet sad neću pričati o restoranima, ali mislim da je bio u igri restoran Tač i da su se Milanović i Pavić tamo dogovorili o tom oprostu. Kako vi kao, evo, ipak šef opozicije komentirate samu činjenicu da je moguće nekome oprostiti dug od 2 milijarde kuna u trenutku kada u Hrvatskoj 400 tisuća ljudi nema posao, a ne znamo, eto, koliko je gladnih od tih 400 tisuća. Hoćete u pitanju dobar posao. Jel? Dakle, nekom su oprošteni dugovi, a zato što su oprošteni dugovi, neko će glancati lik i djelo u svojim novinama, a u isto vrijeme satanizirati Hrvatsku demokratsku zajednicu. Ali mi smo već na to navikli. Nažalost, ta percepcija koja stvaraju mediji nekad nama doista može i štetiti. Međutim, išlo se toliko daleko, toliko se karikiralo u svemu tome da mi danas, recimo, ili ja doživim na cesti pa mi kažu, čitao sam komentar gospođe te i te u tim i tim novinama protiv vas, svaka čast, čin ona napiše protiv vas ili loše o vama, ja znam da ste vi u redu. Ali tako na desetke ljudi susrećem i ljudi prilaze. Pogotovo na našim skupovima gdje su sad ljudi, pogotovo nakon presude, homogenizirani. Naprosto rekli su neće, nismo mi lopovi, mi smo sirotinja. Kad biste vi znali koliko ja na tim našim skupovima susrećem ljudi koji imaju bazične egzistencijalne probleme. To je nevjerojatno. Dakle, toliko imamo, ono što kažem, dakle, 387 tisuća nezaposlenih. Koliko je tu naših članova? Ali ovi svoje članove zato zapošljavaju.
Naravno, oni su kad su došli, no, i to je jedino što su napravili ove dvije godine. Dakle, njih je jedino zanimalo kako se dočepati, dakle, sinekura. Kako platiti svojim komitetskim momcima i djevojkama te usluge, rad, zalaganje, kampanje itd. itd. Tako da su na puno mjesta gdje su bili kompetentni i profesionalni ljudi koje je HDZ odgojio na neki način profesionalno i postavio, naprosto stavili ljude koji ne znaju raditi svoj posao. Vi vidite da oni gospodarstvo ništa nisu napravili. Dakle, bilo je bitno, evo, procjenjuje se da nekih 4-4,5 tisuća, ja sad evo ne bih stavio ruku u vatru, ono što se kaže za točan broj, ljudi koji su bili bliski HDZ-u ili su članovi HDZ-a koji su naprosto očišćeni iz javnih poduzeća, iz državne uprave, kao nepodobni. Dakle, oni stvaraju jedno... A zanimljivo je da Sanader koji je osuđen, to njima nije radio. On je čak paktirao s nekima od njih. HDZ to uopće nije radio. Gledajte, HDZ počevši od pomirbe 90. godina koji je proklamirao dr. Tuđman, pa evo kažete i do samog Sanadera, nije. Dapače, 90. godina, dakle, taj termin famozna pomirba uključuje i to da doista zaboravimo našu prošlost. Da zaboravimo ko je čiji sin, čiji se otac borio u Drugom svjetskom ratu, na čijoj strani i tako dalje, i tako dalje. Dr. Tuđman je vjerovao u tu pomirbu. Međutim, čini mi se da su neki pomirbu shvatili na krivi način. Shvatili su na način preživljavanja, dakle, ali do prve prilike da ne preuzmu, dakle, rekao bih, inicijativu i da ne prevare. I to se dogodilo. To se dogodilo 2000. godine, kad su prvi put došli na vlast, kad su počeli relativizirati sve što je stvoreno 90. godina. Dakle, one vrijednosti Domovinskog rata, one originalne vrijednosti, gdje je zapravo Hrvatska krajem 20. stoljeća, rušenjem Berlinskog zida, postaje ozbiljna država, neovisna država, ali slobodna, parlamentarna država. Dakle, demokratska država. Ja? Oni proglašavaju 2000. Tuđmana diktatorom. Pazite, oni kojima je Tuđman oprostio i to što su 25.6.1991. godine, dok su hrvatski ljudi u Hrvatskom saboru izglasavali neovisnost, otišli pognute glave van i napustili sabor. Koju poruku su oni poslali tada hrvatskom narodu koji je htio neovisnu državu? Koju poruku? I vidite, i zahvaljujući toj demokraciji koju je stvorio dr. Tuđman, oni i dalje artikuliraju svoj politički rad u tom parlamentu. Znate šta, oni, da su pošteni, oni bi dr. Tuđmanu digli spomenik 10 metara visok samo zbog toga što nije bilo lustracije. Samo zbog toga što nije bilo lustracije. Sad kad ste spomenuli lustraciju, napravit ću malu digresiju, ali ćemo se odmah vratiti na temu. HDZ je, kad je vukovarski stožer skupljao potpise ispred Sabora, istog dana ste dali, mislim, 40... Svi vaši su odmah, više od 40 potpisa ste dali. Dakle, šta ta lustracija u konačnici može donijeti Hrvatskoj i da li se ona može sad uvesti, recimo, ako dođete na vlast? Da, vidite, to je sad doista teško na koji način. Neka vrsta lustracije bi trebala postojati. Mnoge zemlje su napravile bez kompleksa tu lustraciju. Znate, nemoguće je da neki ljudi, recimo, od 71. godine kad su bili svjedoci na suđenjima naših studenata, da su dan danas moralna vertikala. Ja volim u šali reći, pa čekaj, kako si moralna vertikala uvijek i u komunizmu, titoizmu, dakle, u jednopartijskom sustavu gdje postoji verbalni delik, gdje se progone pripadnici tvog naroda, dakle, Hrvati i neki drugi, dakle, sjećamo se i Albanaca na Kosovu i tako dalje. Kako onda možeš biti moralna vertikala i autoritet i to si dan danas? Dakle, javna televizija tako je poziva uvijek da komentiraju dnevno političke događaje, da ocjenjuju i događaje i ljude. Što je katastrofa? Imaju li oni, gdje sve imaju uporište? Je li točno da im je najveće uporište na Pantovčaku zapravo? Pa teško je to meni ocijeniti gdje je uporište, ali očito postoji jedna, rekao bi, skupina, jedna mreža zainteresiranih ljudi koji imaju distancu od Hrvatske države, koji Hrvatsku državu naprosto nisu htjeli. I čini mi se da su uvezani, čini mi se da su dosta solidarni i čini mi se evo sad da su neki njihovi na vlasti, ajde da ne budem zločest prema tom SDP-u ili sigurno ima časnih ljudi i branitelja koji su bili pripadnici SDP-a i tako dalje, ali sigurno postoje grupacije koje dan danas nisu prihvatile Hrvatsku. I ono što mene muči, definicija socijaldemokracije u Hrvatskoj,
Mene zanima šta to znači biti ljevičar danas u Hrvatskoj. Volio bi da mi gospoda iz SDP-a to objasne. Ja sam skloniji to ipak okvalificirati zbog nekih njihovih poteza, odnosa prema Hrvatskoj državi, retorici koju koriste prema Hrvatskoj državi, proglasiti jugonostalgijom ili jugofilijom. Vratimo se sad u kontekstu upravo ove teme koju ste otvorili. Onome što je gospodin Ivkošić rekao u prilogu, on je upozorio da je tu čak, kad govorimo o jučerašnjoj presudi, moguća i režija. On vjerojatno aludira upravo na ovu neobavljenu lustraciju, ostatak kadrova u pravosudnom sustavu, državnom odvjetništvu i tako dalje i tako dalje. Je li moguća režija, gospodine Karamarko? Što se tiče presude protiv HDZ-a, mislim na to. Teško mi je odgovoriti. Gledajte, ja, znate šta, kad bi ja rekao da pristajem na tu teoriju, ja bi onda, kako da kažem, ugasio zadnju nadu da hrvatsko pravosuđe postoji. Ja to ne želim zbog sebe, ne želim zbog svojih članova, ne želim uopće zbog hrvatskog čovjeka i svih hrvatskih građana, jer ne bih volio da živimo u takvom mraku gdje se mogu namještati takve presude. Ja kažem, pošto je ovo prvostupanjska presuda ne pravomoćna, da još uvijek želim vjerovati u hrvatsko pravosuđe i vjerujem da će Vrhovni sud promijeniti ovu sramnu odluku što se tiče odgovornosti Hrvatske demokratske zajednice. Vi dakle mislite da je mogući obrat kao primjerice u slučaju Rončević? Pa gledajte, bilo je dosta slučaja gdje bi Vrhovni sud dakle korigirao odluke prvog stupnja. Ja vjerujem da će se to dogoditi i u ovom slučaju, jer ovo je doista presedan, jedan kolektivitet proglasiti. Dakle, slušao sam kaže danas gospodina Stazića koji kaže, ali jest, HDZ je kriva. Ja kažem, uvijek HDZ su ljudi i nemoj ih proglašati. Postoji imena onih koji su krivi. E, kad smo već kod toga, onda ćemo krenuti malo i na reakcije na presudu. Gospođa Vesna Pusić iz dalekog Čilea, jer sad su svi otišli po svijetu, kaže, komentirajući presudu i presudu protiv HDZ-a, da je riječ, citiram, o zastrašujućim razmjerima kriminala. I onda joj se dogodi da dan kasnije pred kamere izađe njezin bivši važni član, gospodin Koračević iz Varaždina, točnije iz Bednje, i on se nudi, eto, danas USKOK-u da je spreman svjedočiti zbog malverzacija upravo HNS-a u Hrvatskoj elektroprivredi kada je u pitanju javna nabava. Ispada da se rugala s ova Sjenici. Ma, apsolutno. Gledajte, vrijeme će pokazati da ovaj slučaj sa gospodinom Sanaderom, koji je strašan, dakle, za kojeg bih volio da se nije dogodio, za kojeg nam je žao da se dogodio. Ja se sad u ovom momentu ne ispričavam, da me ne bi gospoda sa lijeve scene tako shvatili, ili naši članovi, se nikad neću ispričati za nešto što nismo počinili kao kolektivitet. Ali mi je žao da se dogodilo. Međutim, ja vam garantiram da takvih slučajeva je bilo i da će sigurno doći vrijeme kad će se i oni obraditi. A što? Kako gledate na ovo sa HNS-om? Da li oni možda mogu evo, jednog dana završiti na optuženičkoj klupi? Gledajte, ako bude ovako kao što je sa HDZ-om, onda će ne samo HNS, nego još neke druge stranke morati na optuženičku klupu. A šta da kažem? U konačnici, pogledajte, ova presuda jučer je na neki način i početak kraja naše katarze o kojoj ja stalno pričam. Ali mi jedini prolazimo to pročišćenje. Mi smo jedini rekli prije 2 godine kad sam postao predsjednik, korupcija i kriminal idu van iz Hrvatske demokratske zajednice. A šta se vraća u Hrvatsku demokratsku zajednicu? Poštenje i iskreno pravo domoljublja. I zato nas ljudi danas prepoznaju. I zato nas ovo neće slomiti. Znate? Ja se sjećam vas sa početka karijere, doduše površno smo se znali. Ustali ste protiv kriminala čini mi se gradskom podrumu u Zagrebu. Bili ste na vrlo važnoj funkciji u zagrebačkoj policiji, čelnoj zapravo, što se tiče borbe protiv kriminala. I onda ste ostali bez posla. Bili ste jedno dugo vrijeme bez posla i u nemilosti ondašnje vrhuške jednog dijela HDZ-a koji se bavio kriminalom. I sad vama, kako upravo s te pozicije, gledate na to da sad vama kažu da ste dio zločinačke organizacije? Treba poznavati neke činjenice. Ja sam dakle od 93. do 96. godine sam bio načelnik policijske uprave Zagrebačke.
Mi smo, osim tih ratnih aktivnosti koje su imali naši specijalci, osim održavanja javnog reda i mira u gradu Zagrebu, osim borbe protiv kriminala, bavili se i prvim, rekao bih, početcima zapravo borbe protiv kriminala u pretvorbi. Prema tome, tu je uslijedilo ne samo gradski podrum i nekoliko kaznenih prijava koje smo mi, dakle, realizirali, zbog kojih sam neki način u jednom momentu postao nepoželjan. 2008. godine opet, kad sam postao ministar, opet počinjemo tu kampanju, novu kampanju borbe protiv kriminala i korupcije, ali krupne, u Hrvatskoj. Opet to kreće nekako iz mog kabineta u dogovoru sa Šimonovićem, tadašnjim ministrom pravosuđa, i poslije sa Bajićem, dakle državnim odvjetništvom. Opet to kreće. Jesi li možda sjećate, ja kad sam postao ministar, kad sam imao nastup prvi u Saboru i kad je trebalo biti izglasano, da sam jednoglasno izglasan, vi se sjećate da sam bio najpopularniji ministar, ministar Bajs i ja, zato je ministar Bajs imao dobru sezonu turističku, pa je tu i nekakav, dogodio se za državu zgodan događaj, financijski, da tako kažem, malo se zezam, da sam bio najpopularniji ministar. I sve to bilo u redu. Međutim, kad sam kao ministar počeo raditi neke slučajeve, odnosno policija, odnosno ravnateljstvo, neke slučajeve gdje smo doticali članove SDP-a i tako dalje, počinje moja satanizacija. E, kad se već dotičemo članova SDP-a, a spomenuo bih i neke njihove afere, boje li se oni možda dolaska Tomislava Karamarka na vlast? Zbog toga ili bi se možda, ako oni to budu zataškavali, možda ćete se eto jednog dana vi onda baviti, ne znam, finalom afere Županica. Neću sad pričati o grahu, kobasicama i parfemima, nego ima tu i milijunskih cifri. Da ne govorimo na aferu Jakovina, gdje se ministru poljoprivrede u jednoj čudnoj transakciji ili više njih oprašta dug od 300.000 eura. Netko drugi u Slavoniji dobije kvote za šećer na štetu nekog trećeg, ali neka organik, što bi rekao Stipe Mesić, rade svoj posao. Da ne govorimo o aferama vezanim uz Hrvatsku turističku zajednicu, koje također čujem da će se uskoro događati. Da ne spominjem sad koalicijskog partnera Zorana Milanovića, Ivana Jakovčića, s kojim je odjedanput postao prijatelj. Dakle, puno posla za jednu novu vlast i na ovom planu borbe protiv korupcije. Komentar. Apsolutno. Gledajte, napravili su nekoliko slučajeva kojima ja doista površno znam, ne znam ništa, nisam u mogućnosti nešto više doznati o svemu tome. Ali ono što je bitno i ono što smo probali, pazite, kao ministar HDZ-ove vlade, mi počinjemo obrađivati sumnju HDZ-ov kriminal. Ova vlada nema tu snagu. Jel? Šta hoću reći? Da mi nismo htjeli da ta borba protiv kriminala i korupcije bude selektivna. Ona je sad selektivna i u funkciji, dakle, borbe protiv opozicije, odnosno satanizacije Hrvatske demokratske zajednice, prije svega. Ja? Ono što mi garantiramo i ono što je moja ideja da Hrvatska stvarno napokon mora postati jedna uljuđena evropska država koja uključuje, dakle, i uljuđeno pravosuđe, ali koje uključuje i ovu neselektivnu borbu protiv kriminala. Ono što ja obećajem, jer ja takav jesam i cijeli moj radni vijek sam zapravo posvetio i sigurnosti Hrvatske, jer previše volim svoju domovinu da ne bi služio na taj način, ali isto tako i borbi protiv kriminala i korupcije, jer smatram da je previše naših momaka poginulo da bi se neko, da tako kažem, zafrkavao i bogatio na račun njihovih života u ovoj neovisnoj Hrvatskoj. Kad govorimo o toj selektivnosti, možete mi kratko komentirati, ne znam, situaciju u kojoj recimo članica predsjedništva SDP-a, protiv nje je, dakle, u ovom trenutku se vodi istraga USKOK-a, ali ona nije pritvorena radi utjecaja na svjedoke. Pa evo, to je pitanje doista za državno odvjetništvo, zašto su oni to tako odlučili. Dojam jest da je to jedan blaži tretman, jel?
što nije dobro. Ja nisam ni za to da se ljude za svašta i pritvara. Jel? Ali optužbe su puno ozbiljnije. Neki drugi su i za manje zatvarani. To je doista, doista pitanje za njih. Ja bih volio da niste u pravu. Ja bih volio, evo, kažem, volio bih da niste, ali dvojim. Evo za šta se još zatvara ljude. Šefica porezne uprave ovdje u Osijeku, bivša šefica, pritvorena je jer nije, dakle, htjela blokirati tvrtku ili vjerojatno imala za to i zakonitu mogućnost. Pazite, nije blokirala tvrtku koja ima 100-godišnje iskustvo, koja zapošljava više od 100 radnika zbog duga od 10 milijuna kuna koji se vuče već više od 10 godina, nema ni veze sa novim vlasnicima. Dok s druge strane već smo spomenuli Butkovića koji ima dug od gotovo 2 milijuna kuna, ali on je vodeći apologeta režima, pa njega tamo niko u Zagrebu porezno ne odgovara zato što on nije blokiran, recimo. Evo vidite, dakle, to je apsurdno, to je nedopustivo i ja mislim da netko zbog toga treba i odgovarati. To je sav komentar koji ima. Još jedna reakcija, pa ćemo onda na reklame. Da ne ispada sad samo da spominjemo reakcije ljevice, sad ćemo spomenuti reakciju s takozvanog desnog, reakciju predsjednika HDSSB-a Vladimira Šišljagića. On je, citiram, rekao: Sanader je malo i dobio, a naslađivao se i nad presudom za HDZ. Moji izvori, bliski, dakle, državnom odvjetništvu, kažu da će policija, sad kupuju ta vozila, ne, da bi možda bilo dobro da kupe jedan autobus, jer kad počnu uhićivati ove oko Šišljagića, zbog one afere oko poticaja, treba će im autobus da ih vozi u pritvor. Kako komentirate to? Je li riječ o ucijenjenim ljudima pa onda daju ovakve hvalospjeve represivnim organima? Pa da, ne znam, kažem, evo, doista ovo su ovako pitanja na koja ne mogu točno, dakle, i decidirano odgovoriti šta se događa. Dakle, ne znamo slučaj, ne znamo obradu, ne znamo šta se događa s tim slučajem, poticaj i tako dalje. Da li postoji nekakva trgovina, to bi bio jedan ružni scenarij. Ustavne promjene i tako dalje. Pa recimo i gospodin Glavaš iz zatvora u svom intervjuu u Večernjem listu zapravo daje podršku Milanoviću govoreći da evo on ide s dobrim smjerom, da mu treba još 3-5 godina omogućiti da bi te svoje reforme završio, što je meni vrlo, vrlo čudno s obzirom da se radi o, dakle, primarnoj stranci u tom Hrvatskom savezu. Pa ja se samo pitam da li su oni stvoreni tu da kritiziraju, da se naslađuju HDZ-u ili da kritiziraju i da se borbe protiv ove vlasti koja je doista sve hrvatske vrijednosti dovela u pitanja, zemlju što se tiče gospodarstva bacila na koljena. Ali gospodine Karamarko, osim toga, pa niste vi doveli na vlast Ivu Sanadera, doveo ga je u Lisinskom Branimir Glavaš. Pa dobro, to znam, dakle, tu priču, apsolutno, očito su poslije izbili nekakve i nesporazumi, neslaganje. A osim toga i cijela ta priča oko HDSSB-a, dakle, to su sve uglavnom, dakle, bivši ti utemeljitelji HDSSB-a su bivši HDZ-ovci koji se jedan put odriču tog dijela svoje prošlosti, a što je zapravo nemoguće. Rekao mi u šali jedan političar, pa dobro, da je Ivo Sanader promijenio ime ko HDSSB, onda bi i on možda izbjegao odgovornost. Pa to ne znam, da, moguće. Moguće da. Zanimljiva je i ta hipopoveznica. Jel znate možda šta o tome? Znači, ima ljevi regionalisti u Istri, pa desni regionalisti, uvjetno rečeno, u Slavoniji, pa Sanader, i onda kažu postoje neka hipopoveznica između tri kraka. Da. Da, znam za tu teoriju. Inače nisam za tu naglašenu regionalnu politiku, moram priznati, a pogotovo ako ih povezuje takva poveznica ili slična poveznica, da. Čuo sam za to. I što je sa, još eto, jedno pitanje vezano uz presudu, pa onda možemo i u drugi dio emisije. Što je sa, recimo, koalicijskim partnerima HDZ-a?
iz vremena Ive Sanadera. Ispada, eto, HDZ na optuženičkoj klupi, dobio je i prvostupanjsku presudu, ali sa Sanaderom je tada koalirao i Milorad Pupovac iz SDSS-a i umirovljenici koji su dio sadašnje koalicije, a zapravo je i Pupovac dio sadašnje koalicije i veliki saveznik Zorana Milanovića. Neću sad govoriti o papirima koje sam dobio za afera Tesla banka, jer u Vojvodini se vodi, već je pri kraju istraga protiv onih koji su opljačkali Tesla banku, ali zbog predizborne situacije u Srbiji ona sad nije u prvome planu, obradit će Bujica. Kako komentirate tu činjenicu, taj paradoks, da eto Pupovac, kojeg je čak i Josipović nazivao etno biznismenom, sada također likuje, a ubirao je plodove Sanaderova režima? Da. Da, to su interesantni zaokreti koji su valjda mogući u politici, ali ja nekako u politici pokušavam gledati jednu, rekao bih, korisnu djelatnost za svoju zemlju. Politika za mene nije samo umijeće mogućeg, odnosno ta definicija umijeće mogućeg kod nas se prevodi kao umijeće prevare, umijeće snalaženja, umijeće... kako da kažem, pa upravo i ovakvih preobrata nekakvih i ideoloških i različitih pozicioniranja u kratkom vremenu i tako dalje. Ne mogu takvu politiku nekako cijeniti. Volio bih da je politika doista poštena aktivnost. Kako da ovi drugi nisu? Pa ja tvrdim da je Hrvatska demokratska zajednica od momenta od kad je proglašena strankom opasnih namjera do danas, pogledajte kako su ti paralizmi, kako su logični, danas, kad Hrvatska demokratska zajednica opet jača, kad treba vratiti taj dignitet Hrvatskoj koji je izgubila zadnjih godina, kad treba vratiti dignitet hrvatskom čovjeku koji treba imati svoje radno mjesto, koji treba živjeti od nečega, da je ta Hrvatska demokratska zajednica osposobljena da to napravi, jer vidimo kako radi ova vlada, da je... Dakle, od onih 90. godina do danas, osnovni cilj nekih struktura da Hrvatsku demokratsku zajednicu stave na optuženičku klupu. Ali ne za ovo što je načinio Sanader i ovaj dio, jedan dio vrhuške Hrvatske demokratske zajednice prije nas, nego zato što naprosto što je stvorila Hrvatsku državu. I to im se ne može, to im se naprosto ne može oprostiti. Što se tiče ovih zadnjih događaja, možda još dvije rečenice, ja kažem jednu stvar. Mi zadnje dvije godine nismo drugi HDZ. Ne možemo biti drugi HDZ zato jer smo povezani sa temeljnim vrijednostima Hrvatske demokratske zajednice, ali mi smo drugačiji HDZ. Mi nećemo više dopustiti, neće se više dogoditi da u Hrvatskoj demokratskoj zajednici napreduje bilo tko svoj interes stavlja pred interes Hrvatske demokratske zajednice, hrvatskog naroda i hrvatske države. Zašto? Jer nije hrvatski narod tu zbog nas ili zbog bilo koje druge stranke, nego smo mi tu zbog hrvatskog naroda i hrvatske države. Prema tome, to je sad filozofija koju naprosto promoviram hodajući okolo po Hrvatskoj, jer znam da me mediji ne prenose. Prenosi Bujica. O, hvala Bogu, evo, postoji Bujica i zahvaljujem na tome. Ali kažem, državna televizija, vidite koja je to sotonizacija. I mene osobno, jedna nepristojna, čak rekao bih, nedostojna, jel? Neprofesionalna. Ne znam kako će ti ljudi, kad mi dođemo na vlast, kako će nam pogledati u oči. A budu vam se dodvoravali, ko što se Butković... Ja samo čekam, kad dođete na vlast, da Butković izmisli jedan dodvornički intervju sa vama, recimo. Pa, A šta se čudite kad, ne znam, javna je tajna da, ne znam, Ivo Josipović, predsjednik Republike, gospodin Ivo Josipović, kad ne svira, onda kadrovira po HTV-u, od nadzornog odbora pa nadalje. I tu još onda participiraju Mustač i drugi. Da, ba dobro, sigurno da te neke političke snage, krugovi, bore se za utjecaj u medijima. I to na jedan, rekao bih, neprikladan, neprincipijelan način. I mi se borimo za neki utjecaj, pokušavamo doći, recimo, jako bi volio da nas ta državna televizija, koju mi plaćamo, i vi ju plaćate, ja ju plaćam, moji roditelji ju plaćaju, naši susjedi, rodbina, svi ju plaćaju. I ovih 385 ili 6 tisuća nezaposlenih vjerojatno plaćaju tu istu televiziju. Volio bih da bude objektivna, da bude profesionalna, da bude servis građana, a da ne bude instrument u rukama socijalističke partije u Hrvatskoj, jel? Što trenutno jest. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Moramo i mi od nečeg živjeti, jer ne živimo od pretplate.
Dobar dan, gospodine, za što smo danas? Tja, ne znam ni sam. Moja preporuka, nešto novo, slavonsko pivo. Slavonsko? Daj da probam. Za vaše veselje, slavonsko pivo, napravljeno od Slavonije. Hej, daj još jedno! Gospodine Karamarko, bili ste u Dublinu na Kongresu europskih pučana. Kakvi su vaši dojmovi? Jesu li vas baš ono stvarno, kao što to spominjali smo, HTV je promovirao, HTV, jesu li vas stvarno dočekali tamo na nož zbog Ruže Tomašić? Ma nisu nas dočekali na nož. Naravno da bi korpus pučkih stranaka volio da što više ljudi bude upravo u njihovom klubu. Naravno da bi oni voljeli da gospođa Ruža bude u tom klubu. Mi smo razgovarali o tome sa gospodinom Dolom. Evo, danas je neko priopćenje bilo, ne znam čime je izazvano, ali evo, već večera se to rješava u Briselu, a ja sam drugi četvrtak u Briselu, pa ću sa gospodinom Dolom o tome pričati. Naši odnosi, dakle, gospodin Dol je jedan doista izuzetan, iskusan, korektan političar. Nama je interes, što se tiče ovih listi, ako vas to zanima, i Ruže Tomašić, nama je interes i pučanima interes da iz Hrvatske povučemo što više zapravo sa pučke liste. Dakle, da pobijedimo na izborima. Ako nama odgovara sinergija sa HSS-om i sa Strankom prava Ante Starčević, onda je to pobjednička dakle, lista koja će izvući više i kandidata za, odnosno ovih delegata za pučku stranku. Prema tome nema, gledajte, tamo se razgovara i kad postoji tako neki problem, oni nas ne mogu ničim obavezati da gospođa Ruža ne može biti recimo na našoj listi. Ali mi ćemo sve napraviti da približimo te stavove. To je jedan dobar, lijepi ton, kako da vam kažem. Mi tamo Hrvatska... Zašto onda dio medija, zapravo veliki dio medija izvještava suprotno? Skriva li se iza takvog lažnog načina izvještavanja zapravo strah lijevih medija od pobjede HDZ-ove koalicije na europarlamentarnim izborima? Apsolutno. Pa gledajte, oni samo izmišljaju neke afere. Evo, to je jedna od afera. Jel? Imali smo, dakle, svaki čas je neka afera. Od Lex Perković, od ćirilice u Vukovaru koju su nametnuli, nezakonito su nametnuli ćirilicu u Vukovaru i ostali smo na tome. Skidanje pokroviteljstva nad Blajburgom. Dakle, sad ste me povukli za jezik. Moram vas kao bivšeg ministra unutarnjih poslova i vjerojatno budućeg premijera pitati kako komentirate slučaj Darka Pajčića. Bujica je poznata po tome da se ne zalažemo za nekakve tajkune, kapitalce, političke, ovakve, onakve, nego za obične male ljude. Darko Pajčić bio je maloljetni branitelj Vukovara. Skinuo je tu ploču, a Ostojićev milicajac Saša Sabadoš, čiji otac se borio za SAO Krajinu, s puškom u ruci protiv Hrvatske, odsjekao mu je pola glave bez posljedice. On danas radi. Šta biste vi napravili da ste bili na Ostojićevom mjestu? Gledajte, najprije ne bismo dopustili da se nezakonito sprovodi. Ja sam uvijek upozoravao na taj članak 8 u tom Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina. Taj članak 8 priječi da se stavlja ćirilica konkretno. Jel? Prema tome, ne bismo dopustili u našoj vladi da uopće dolazi do nezadovoljstva ljudi. Građani Vukovara su opravdano prosvjedovali. Nije to manjinsko pitanje u stilu pa evo tamo imamo češki jezik, ovdje imamo slovački, ovdje imamo rusinski, tamo talijanski. To nije to. Jer su građani Vukovara doživjeli, rekao bih,
jednu tragediju. Hrvatska, to ja stalno govorim da je Vukovar otvorena hrvatska rana. Jel? Ćirilica u Vukovaru nije samo pismo, kao što žele reći neki u aktualnoj vladi. Ono je puno više, ono je dio nekih trauma. Ono je dio nekih osobnih trauma i tragedija. Trauma i tragedija nekih obitelji koji su izgubili svoje najmilije. Nekih žena koje su silovane, a danas gledaju te svoje silovatelje po Vukovaru. Jel? Prema tome, tu je vlast trebala imati više feelinga za te ljude, za Vukovar, za svoju domovinu. Trebala je biti domoljubna, naprosto. Domoljubna, reći, ne može ćirilica, imamo članak 8, naši prijatelji, susjedi, sugrađani, Srbi, shvatite kako mi shvaćamo vašu potrebu da vaša djeca u školama u Hrvatskoj uče i srpsku povijest. Vi morate shvatiti da u ovom momentu mi ne možemo imati ćirilicu na vukovarskim ulicama. Jel? To je trebao biti stav vlade. Ovo što se dogodilo, tom, rekao bih nesretnom momku koga ću nastati posjetiti ovih dana. Ja sam gledao, evo, gledao sam i fotografiju, gledao sam Jumbo plakat sa tim kako izgleda njegova lubanja i to je katastrofa. Mislim, gledajte, jel treba za to neko odgovarati? Nije nitko odgovarao. Treba vidjeti da li je došlo do prekoračenja ovlaštenja. Dakle, to je sad jedna posebna procedura da. U policiji, ali nanešena strašna šteta. Strašna šteta je hrvatskoj policiji. Zašto? Jer većina hrvatskih policajaca su vrijedni ljudi, još uvijek ima i branitelja među njima, iako je to sad već starija generacija. Iako su i to detuđmanizirali. Apsolutno oni to rade, naravno i tjeraju takve momke iz službe. I oni se vjerojatno vrlo loše osjećaju u takvim situacijama. Ovo je jedna od nezgrapnosti ove vlade do koje se, koja se naprosto nije smjela dogoditi. Sad, kratko još Dublin, jer ja kad se spomene ćirilica u Vukovaru i općenito u Vukovaru, onda bi cijelu emisiju, ali nemamo vremena. Mene je posebno dojmilo kada ste se u Dublinu sastali sa Vitalijem Kličkom, čelnikom stranke Udar i jednim od vođa zapravo bivše ukrajinske oporbe, sadašnje ukrajinske vlasti. O čemu ste razgovarali sa Kličkom? Ovako, odmah da demistificiramo, znate ono kad vidite sliku Kličko, ja, Kličko, gospođa Merkel i tako dalje, pa tu da su sad neki veliki dugi razgovori, nije. Evo, reći za gospođu Merkel, sreli smo se, pozdravili, pitali kako ste i tako dalje i razišli. Ali zašto slika na našem portalu, što je normalno jedan takav susjed zabilježiti. Biće prilike za neke druge razgovore. Što se tiče Vitalija Klička, s njim sam jedno desetak minuta pričao. Oduševilo me kod tog čovjeka to što je on situiran, što je on svjetski poznati, dakle, sportaš, on i njegov brat, što mogu živjeti u Njemačkoj u miru, ali vole svoju domovinu i bore se, dakle, za svoju domovinu. Otprilike razgovor tekao, ja sam mu se predstavio, naravno upoznali smo se, rekao sam da sam iz Hrvatske, da je Hrvatska prije 24 godine preživljavala teške trenutke, dakle i agresija i tako dalje i tako dalje, da suosjećam sa njegovim narodom i on je rekao jednu stvar, kaže, potrebni ste nam svi da nam pomognete, svaka članica Europske unije nam je potrebna i tako evo. Zapravo ste spasili, gospodine Karamarko, obraz Hrvatske, jer kad su demonstrirali Ukrajinci na Trgu bana Jelačića, otvoreno su zamjerili i premijeru Milanoviću i predsjedniku Josipoviću što se nisu sjetili otići u Kijev. Pa dobro, otići u Kijev, ne znam, ali... Jesu li oni to trebali učiniti? U svakom slučaju trebali su pružiti, dati podršku, doista, a u konačnici... Ako oni zbog čeg drugog, zbog 91. mislim. Dobro, zbog 91. naravno, ali gledajte, ali to su i neke odluke i neki stavovi Europske unije. Dakle, mi tamo pučani kad se nađemo, onaj uži krug od 30-40 šefova stranaka, to je, rekao bih... jedna jaka podrška Ukrajincima u njihovim nastojanjima da održe svoju samostalnost. Koliko ste bili u Dublinu dugo? U Dublinu smo bili 2 dana. Kako to da niste ostali 2 tjedna? Pa nije. Trajalo je 2 dana samo. Gledajte, birali smo gospodina Dola, smo izabrali za predsjednika Pučana, a gospodina Junkera za našeg kandidata za budućeg predsjednika Europske komisije. E sad, zašto vas ovo pitam? Ovo je malo ovako netipična emisija, moram i ova ljudska pitanja. Vi ste u Dublinu bili 2 dana i obavili ste sve, vidjeli ste se i sa, dakle, gospođom Merkel i sa Vitalijom Kličkom i sa mnogima drugima, a gospodin Milanović je 2 tjedna u Australiji. Do sada se uspio sastati sa
šefom jednog kvarta u Sidneju. Otprilike je razina ista kao da se recimo za života našeg dragog prijatelja, pokojnog Željka Malnara, našao sa predsjednikom Peščenice. To je otprilike ta razina. Kako komentirate tu političku, pa neki kažu neodgovornost, da se ode 2 tjedna u Australiju sa suprugom lijepo uživati turistički, a država je u problemima u kakvima je? Pa vidite, mislim da je krivi problem. Krivi termin za odlazak u Australiju. Najprije sljedeći tjedan je u Saboru rasprava o rebalansu proračuna. Vrlo važna. Vrlo važna rasprava i vrlo važan trenutak i mislim da bi premijer vjerojatno, a do tada će biti, mislim da je već... Da je zbog 12 dana puta, 2 dana spavanja i mislim da... Ako od tog puta Hrvatska bude imala koristi bilo kakve u onom gospodarskom smislu, ako će biti stimulirana bilo kakvo ulaganje, dakle investicija, ako će on tamo imati sastanke s nekim ko će nakon toga dobro reagirati prema Hrvatskoj, da tu dobro investira, potvori 100 radnih mjesta, ja ću biti zadovoljan i onda premijeru nema niko pravo šta prigovoriti. Ali ako to nešto nedefinirano, jer u ovom momentu još uvijek ne znamo smisao te njegove posjete u krivom terminu Australiji, onda doista mislim da nije dobro. Vodio sa sobom ministra obrane. Migovi su zarobljeni u Ukrajini. Zadnji brod bojni porinuli smo u naše vode 90. godine. Kad šećete Splitom ne možete vidjeti niti jednog ili Pulom mornara na ulici, ali gospodin Kotromanović ide učiti u Australiju o tome kako Australci to rade. Doista ne znam, teško mi objasniti raciju, dakle, i tog sastava, zašto tako i kažem, volio bih da je možda bio, dobro, možda je gospodin Kotromanović ima nekakve poslove tamo, ali bih ipak volio da je tamo sa njima i ministar gospodarstva, recimo, ili ministar financija, što bi moglo biti zanimljivo. Da vidi bilo bi zanimljivo da se gospodin Linić i Milanović voze u avionu tak puno sati. To bi bilo zanimljivo. Da, dobro. Možda bi, neću se šaliti, možda bi nesto ko onaj malezijski, ali to nije šala baš na mjestu, pa se neću šaliti. Aktualan je i slučaj Malić, gospodine Karamarko. Evo na kraju, ostalo nam je još par minuta. Je li ovdje riječ o aferi ili je riječ o podmetanju i u kojoj je mjeri zapravo ugrožena nacionalna sigurnost Hrvatske? Gledajte, očito je riječ o podmetanju, pokušaju stvaranje nekakve afere. Prijem, pazite, iz 2007. godine da nekakav kandidat nije bio dobar na poligrafu. A doista smiješno. Veći je problem to kako takve stvari dolaze u novine i službe. U vrijeme dok sam bio ravnatelj SOA-e ništa nije izlazilo u javnost, niti je curilo. Ovo je apsurdno da mi danas u javnosti, u novinama, možemo čitati imena, dakle, ljudi koji rade. Dakle, sve u službi. Sve države na svijetu drže takve službe malo izolirane od javnosti. Vi ne možete znati kako se ko zove, vi ne možete znati na kojem mjestu radi. Neki dan Šime Lučin izađe pa onako ispali laž kako dok su oni bili, kaže, u poji radio toliko i toliko ljudi, a dok je bio veli Karamarko onda je radilo toliko i toliko. Dakle, prvo i osnovno, ne smije iznositi takve podatke. A drugo što je jako bitno, iznio lažne podatke. Dakle, on laže, jel? Ali oni se poigravaju. Oni misle da je služba opet instrument u njihovim rukama i tim instrumentom će obračunati sa opozicijom i pretendentima na vlast. A to smo mi. Ali to im neće pomoći. Ovo ih je tako kompromitiralo da je to nevjerojatno. Zašto? Oni uopće ne znaju proceduru tog prijema. Oni ne znaju ulogu poligrafa. Čovjek ako ne prođe na poligraf, evo sad ću ja odati jednu malu tajnu, koja i možda nije tajna, čovjek koji ne prođe na poligrafu, vidi se zbog čega nije i zbog kojih pitanja nije prošao na poligrafu, poslije toga ima takozvani raščišćavajući razgovor. I ako prođe taj raščišćavajući razgovor, on biva primljen u službu. To je bio slučaj s ovim gospodinom Malićem. A dajte mi recite, kad smo kod tih sigurnosnih provjera, kakve su provjere prošli, ne znam, šogori ili šogorice, rođake, sestre, braća, kćerke i sinovi predsjednikovih savjetnika, mislim na predsjednika Josipovića,
ne znam, na primjer, riječ je o gospodinu Tataloviću, saborskih zastupnika, od predsjednika Sabora pa do šefa kluba SDP-a Dragovana. Nadalje, mogao bih nabrojati još desetak, dakle, visokih dužnosnika SDP-a koji su svoje najbliže rođake zaposlili u službama. Je li to ugroza nacionalne sigurnosti? Jesu li baš svi oni tako dobro kvalificirani? Evo, pitam vas kao stručnjaka da tamo rade. I zašto tamo ne bi radila djeca hrvatskih branitelja koja su za hrvatsku nacionalnu sigurnost sigurno pouzdanija od njihove djece i njihove braće i sestara? Ma dobro, gledajte, ne bih bio tako strog, da tako kažem. Nije neko kriv ako je nečiji sin, ali je kriv... Pa dobro, ali kriv je kad je Malićev brat, tako, to zato i pitam. Ali je kriv da. ako ima privilegiju biti zaposlen, a da recimo ne udovoljava kriterijima i da nije prošao sigurnosnu provjeru. Dakle, sigurnosne provjere se moraju prolaziti, to je sigurno. Gledajte, oni optužuju za Malićevog brata. Pa recimo, ja sam se sjetio da smo mi u to vrijeme, ja recimo nisam znao kad je bio u tijeku Malićev brat, nego sam poslije doznao njegov brat, da smo primili jednu djevojku koja je kćer od gospođe koja je članica SDP-a u to vrijeme bila, ali primili smo zato jer je bila izvanredna na testiranju. Ja? Dakle, nismo gledali na to i primili smo kako bi ko išao u mirovinu, centar Zagreb, centar Osijek, centar Dubrovnik, primali smo te mladiće i djevojke, nastali smo da budu što kvalitetni, da ti psihotestovi budu što kvalitetni, da njihova testiranja općenito budu što kvalitetnija, dakle da dobijemo napokon neku elitu. I u službi se u jednom vremenu, u to vrijeme, doista počela koncentrirati elita. Mi smo imali tamo nekih, ne znam, 70 nešto posto visoke stručne spreme, pa imali smo ne znam koliko doktoranata, koliko magistara znanosti itd. itd. I to je nekako bio osnovni kriterij. Ali uz taj osnovni kriterij educiranosti i osposobljenosti jest i domoljublje. Dakle, ne može biti takav čovjek indikativan na kontakte s nekima koji nisu, rekao bih, hrvatski domoljubi, koji neštuju svoju državu ili koji neće štiti na pravi način. To se, dakle, nama nije događalo. Ne tvrdim da je to sad ovaj set ljudi o kojima pričate, ali vidite, potegli su to pitanje, pa ok, u redu, sad idemo vidjeti sve te druge slučaje. Zašto ne? Gospodine Karamarko, nažalost vrijeme nam je isteklo, morat ćemo o nekim drugim temama neki drugi puta. Gospodarstvo smo zaobišli, ali imate vi u HDZ-u još stručnjaka puno, pa i za gospodarstvo. Uostalom i pokojni predsjednik Tuđman kad je davao intervjue nije previše pričao o gospodarstvu, ali je osvajao po 60% na izborima. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se opet za 2 dana na svih 10 televizija koje prenose Bujicu. Doviđenja.